nas na otoku Hvaru, iznad Starog grada, na lokalitetu Purkin Kuk. Znači riječ je o obrednoj gomili, ogromnoj na vrhu brda i kiklopskim podzidama. Ali megalitskim i kiklopskim podzidama koje su malo bolje obrađeno nego ove prethodne na kojima smo bili. Znači riječ je o gradnji koja je ista ona ilirsko-grčka sa poligonalnim klesanjem i uglavljivanjem. Sad ćemo tu, ovaj zid, što je zanimljivo, ima dosta poligonalnih uglavljivanja i što je jako iznenađujuće jer ovaj zid se uopće nigdje ne spominje u tom kontekstu. Blokovi su jako veliki, tu je negdje od 1 do 2 tone, negdje je prosjek oko tona. Okrenut je prema sjeverozapadu, ima 2 ugla, nema nikakvih elemenata nekakve utvrde jer ako gledamo prema Italiji, prema otvorenom moru, tu ispred nas su ova najviša brda Hvara, dakle ne vidimo ništa, vidimo samo iza sebe obale Ilirije, obale Dalmacije. Vidimo ogromnu nakupinu kamenja, znači ovo je jedan oltar na otvorenome na kojem se nalazu podzide. Ono što je tipično za stara antička mjesta, ono što i vidimo kod grčkih hramova koji imaju isto također oko samog mjesta ili grobala imaju ovakve podzide, megalitske, poligonalne, ali kod njih su ta obredna mjesta sa hramovima, sa raznim idolima, dok su ovdje, ovo je potpuno drugačiji kontekst, ovdje je nekako sličniji ilirskom starozavjetnom, znači oltaru na otvorenom i bez nikakvih idola. Znači ovo je stara pravjera i zanimljivo je što je stari narod ovdje vršio procesiju pa skoro do 1916. To je jako zanimljivo da je stari narod dolazio na ilirsku gomilu i na ove ilirske zidine do početka 20. stoljeća, što pokazuje pokazuje da je ovaj narod autohton ovdje. I normalno taj proces je vjerovatno kristjanizirana, nije ni bitno. Znači on je zadržao ovdje najstariji oblik vjerovanja, znači i zaklinjanja i obreda zahvaljivanja i obreda obožavanja vrhunaca koji su, znači ti su obredi starozavjetni, što pokazuje da je to u stvari prava ilirska vjera starozavjetna. Sve ovo što se nama nameće kao nekakvi ilirska božanstva, nekakvi Silvanitana, to su sve izmišljotine i podvale. U stvari ta božanstva su donijeli Rimljani, ali i prava ilirska vjera uopće nema nikakvih idola. I svi hramovi ilirski su na otvorenom, kao ovaj ovdje na kojem se nalazimo. Sad ćemo pogledati ove zidine, da ih otvorimo prvi put za javnost, iako imate neke slike po internetu, ali to je sve slabo snimljeno. Evo da pogledamo primjere poligonalne gradnje, poligonalnog zidanja. Tu je najveći blok od 2, možda i više tona, onako debljine što sam vidio nije nešto posebno dubok, ali ne znamo šta je s druge strane, da li on ide na konus ili šta već, onda možda ima i više. Evo tu u donjem dijelu možda ćete teže vidjeti, ima puno primjera poligonalnog zidanja. Ima ovaj jedan, evo čekaj di ovaj primjer. Aha, a vidi ovaj primjer. Valoviti. Kako ide. Znači poligonalni način zidanja.
Tu dolite kako. Znači čitav ovaj dio je prepun poligonalnog zidanja. Znači neko se dobro potrudio. Ali neko se potrudio dovesti ove ogromne blokove. Znači kao što smo rekli, ovakav način zidanja je obredni, sakralni. Znači ovo je sakralno mjesto. Ovo ovdje ima dosta primjera. Pa onda tu. Vidi ovo. Slično kao helenske, ali primitivnije. Sličnije našoj gradnji podzida za vrijeme Austro-Ugarske, ali i s onih starijih podzida koje vidimo po Poljičkoj krajini. Znači da je ovdje, da su biti ta naša gradnja koju mi zovemo na Čiklop, da je u stvari stara ilirska tradicija koja je ostala u narodu. Ovo je drugi ugao prema istoku, odnosno sjeveroistoku. Tu su već nepravilnije podzide, tamo je kraj, sve drugo je gomila. Znači ovaj zid ide lipo do doli. Tu negdje završava. Ma tu svega nije baš na onaj tipičan helenski način. Ovdje je više primitivnije, znači da je riječ vjerovatno o kiklopskoj gradnji Ilira Kiklopa. Ovdje jesu zabilježeni posljednji divovi sa Brača. Tu je bilo neko selo sa divovima. Blizu Grapčeve spilje, za koju kažu da je moguće da je spilja gdje je bio Kiklop koji je prožderao 8 Odisejevih mornara. Ogromna gomila. Jedva je vidimo kraja. Neko će reći to su se zidovi urušili pa se stvorila gomila. A koji zidovi? Evo nas iznad Jelse na obrednoj gomili sa kulom Thor. Za nju već svi znate, ali ne znamo neke bitne pojedinosti koje svi izbjegavaju govoriti, jer obično svi vezuju ovu kulu za nekakvu obrambenu svrhu. Evo vidimo da su tu blokovi ogromni, poligonalni način zidanja. I sad kad se okrenemo prema Italiji, ne vidimo uopće more, kamoli da vidimo otoke. Znači ova kula uopće ne gleda na dolazak neprijatelja od strane Italije, nego gleda prema Dalmatinskoj obali. Sad se penjamo na gomilu. Tu ima nekakvih zidina povezanih sa ovom kulom. Evo. Znači opet nekakve podzide. Ili je ovo u stvari bila podzida, pa su je možda Heleni, Grci kad su ovdje kolonizirali otok Hvar iskoristili za neku kulu, ali za kulu za nadzor samog lokalnog pučanstva. Možda. A možda je stvarno ovo građevina sakralna jer je u sklopu obredne gomile. Znači opet isti obrazac, opet obredna gomila.
opet nikakav strateški značaj. Tamo gdje treba ona nadzirati, ona ne može ništa, sa nje se ništa ne može vidjeti preko ovih brda. Jedino što nadziramo, evo, Biokovo i ostalu obalu. I dio Hvara, evo. Jako je teško doći do ovdje. Ima jedan dio poprečnog puta koji vodi prema srednjovjekovnoj tvrđavi. Mislim da se vidi nešto odavde. I onda kreće kozji put. To me jako čudi ako je sad bilo ovo nekakvo obrambeno mjesto, zašto nema nekog puta malo šireg. Tu doli je litica. Znači možete samo doći sa iza leđa. Ova obredna gomila je duga nekih možda 40 metara do 50. Pogledajmo ovaj blok kako je nasađen. Pogledaj ovaj do njega. Koji je način zidanja. Znači tipično hramski način zidanja. Ovako se ne gradi niti jedna obrambena utvrda, a kamoli na ovako krivom mjestu. Neko će reći, pa to su sagradili Grci, pa su nadzirali ulaske ili Irat kojima su imali problema, a i sa lokalnim stanovništvom. Međutim, zašto su onda to napravili na obrednoj gomili? Antički svijet nije nikad devastirao svetišta lokalnih stanovnika. I samostalni su bili utvrđena mjesta koja su isto bila blizu obrednih gomila ili nekih drevnih svetišta, kao što smo vidjeli tamo na otoku Žiriju. Tako da obredno mjesto jest jednu ruku i utvrđenje. Ali za nekakvu kulu nadzornu nitko ne bi radio na ovaj način hramskog zidanja, nego bi se poslužio sa materijalom kojim je tu blizu, bez ikakvog klesanja sa vezivom, kao što su to radili i Rimljani na svojim limesima, tvrđavama, a i kasnije su to nastavili u srednjem vijeku. Znači nekakva razlika između rimske obrambene gradnje zidina i srednjovjekovne apsolutno je nikakva, osim u samom vezivu, jer rimsko je vezivo naravno kvalitetnije nego srednjovjekovno. I na taj način možemo preko analize veziva utvrditi šta je rimsko, a šta je srednjovjekovno. Da se to počne upotrebljavati na ovim našim mjestima, možda bi se iznenadili da li su neke tvrđave za koje mislimo da su srednjovjekovne, da li su možda čak i antičke, odnosno na temeljima rimskim. Tu je još jedan dio pozida podno obredne gomile.
To je jako zanimljivo, svugdje nalazimo nekakve pozide ispod obrane gomile. Normalno i to shvaćaju kao nekakve utvrde obrambene, čak i nekakva gradinska naselja. Evo došli smo ovdje, nema nikakvog izvora vode, sve su oštre stijene. Mislim, ko bi ovdje živio osim nekih koji su dolazili tu hodočastiti i vršiti nekakve obrede. Znači nalazimo se na nekom vrhu, znači opet tipičan ilirski, odnosno naš narodni kult vrhunaca, kult obožavanja vrhunaca. Znači starozavjetni kult koji je ostao u našem narodu.